Upoznali smo se na veoma čudan način, preko daljine smo se zavoljeli, samo nekoliko riječi, glasove i slike jedno od drugoga smo imali, ali to nas nije spriječilo da izgradimo ljubav sa tolikom jačinom, kao nikada do sada. Kada smo se prvi put vidjeli, bilo je to veoma čudan osjećaj. Stojali smo na jedno pored drugog, pružili smo jednom drugom ruku, gledali se u oči. Preda mnom je stojala osoba koja mi je bila tako poznata, a u isti čas i tako nepoznata. Sjedili smo jedno pored drugoga i gledali se. Pored mene je sjedila osoba u kojoj sam sve znala, ali tako malo imala. Sunce je sjalo u tvoje oči, kao što su i moje oči sjale gledavši u tebe. Srce je u istom trenu i sporije i jače kucalo. Da li je to bila zaljubljenost ili strah, i dan danas ne mogu raspoznati. Od prvog susreta su nastavili i drugi i treći i još mnogo više. Sada se nismo voljeli samo riječima, nego i dodirima. Svaki dan smo se voljeli sve više i više. Uvijek smo bili jedno za drugo tu. Ja sam bila bolesna, moje srce je bilo slabo, kao što je i tijelo bilo blijedo i iscrpljeno. Ali to tebe nikada nije sprječavalo da me voliš. Nastavio si da se brineš o meni i da uvijek budeš tu za mene. Pored moje bolesti imali smo i drugih prepreka koje je naša ljubav morala pobijediti. Moji roditelji su bili protiv tebe samo zbog imena. Da, tvoje ime se zabadalo u srce kao vatrena i otrovna strijela. Nije im ni bilo bitno što sam ja osjećala i to što si ti mene pravio sretnom. Postavili su mi uslov, oni ili ti, kako moje srce ovu odluku da preživi, kako? Svijet su mi par riječi moji roditelji, moja krv srušili anđele, ja sam odabrala tebe jer nisam mogla da zamislim život bez osmijeha koji si mi svaki dan davao na ulici, svaki dan davao na licu, bez tvojih usana, dodira tvog mirisa, tvojih očiju. Sada smo postajali samo mi i naša ljubav i naš san. Jeste, postojali smo mi, naš san, i moja bolest borila se samo zbog tebe, anđele, samo radi naše ljubavi i našega sna. Sve sam od tebe davala da mi srce ojača i hvala tebi što si uvijek bio tu. Izdržala sam nekako, ali bol nikada nije prestala. Čak smo i naš san ostvarili, anđele, ja sam ti rodila sina. Dokaz i simbol naše ljubavi, ovim smo ojačali našu vezu kao i naša osjećanja, sve je bilo još snažnije. Ali najvažnije je bilo, rodila sam ti zdravog sina, konačno nam se san ostvario, dijete je imalo predivno ime, ime koje smo mu htjeli naditi, kada smo ja i ti bili mladi i tek počeli sanjati taj san. Kada su moji roditelji čuli ime djeteta, konačno su prihvatili našu ljubav, ali tada je bilo kasno. Moje slabo tijelo se sve više iscrpilo i raspadalo. Ja više nisam imala snage, umrla sam. Žao mi je što sam te ostavila, anđele, oprosti mi. Hoćeš li mi ikada oprostiti? Žao mi je što ostavi i tebe i sina. Oprostite mi, vi ste bili ono za što sam ja živjela i ja ću i dalje živjeti u vašim srcima. Iako moje tijelo više nije tu, moja duša će uvijek biti uz vas i čuvat ću svoja dva anđela. Oprostite mi.